Poštovani i dragi gosti, drage Paškinje i Pažani, svi nazočni. Izuzetno mi je drago što vas mogu pozdraviti u ime svih žitelja našega grada na svečanoj sjednici gradskog vijeća, koja se održava povodom Dana grada, dana našega grada koji je jedan od rijetkih gradova koji ima datum utemeljenja i svoj rođendan. Ovo je dan kada svi zajedno sa našim gostima, suradnicima, poslovnim partnerima, našim sugrađanima i dragim ljudima s kojim dijelimo radost svečanog obilježavanja dana našega grada. Svima nam je poznato da je grad Pag grad bogate povijesne kulturne tradicije, grad svjetski poznate paške čipke nematerijalne kulturne baštine zaštićene pri UNESCO, grad bijelog zlata, paške soli, grad svjetski poznatog paškog sira. To uvijek ističemo, jer smo ponosni na naše pretke koji su znali planirati i kvalitetno odraditi sve ono što je bilo potrebno da grad Pag bude mjesto lijepog života, a ujedno da ne zaboravimo da je to i naš zajednički dugoročni cilj. Jer život nam nalaže neprekidno moramo raditi na poboljšanju kvalitete našeg života u našem gradu. Stoga ću naglasak na ovo obraćanje biti onome što smo učinili sada u ovih godinu dana obnašanje vlasti. Nabrojit ću samo neke. Rekonstrukcija prvog, drugog i trećeg magazina u sklopu projektne dokumentacije pod nazivom Arhipelag kulture, u kojoj su nam partneri Sveti Filip Jakov i Tkon uvršteni u konačni prijedlog za prioritet financiranje u okviru ITP-a i Zadra Nove koja provodi investiciju za meditinski samostan Svete Margarite. Napravljena je energetska obnova zgrade policijske postaje u Pagu. Izvršena je sanacija rive, Miškovići, Košun i Šimuni. Odobren je projekt za izgradnju rotora na Goliji prema školi. Izgradnju sortirnice na odlagalištu Sveti Kuzan. Izgradnja vodovoda Pag, Vrčići, Stara Vasa, Miškovići i potpisani novi ugovori u nastavke za izgradnju vodovoda i aglomeracije. Napravljena projektna dokumentacija i ishođena građevinska dozvola za lukobran u Pagu. Potpisan je ugovor za proširenje groblja u Pagu na temelju lokacijske dozvole. Napravljena projektna dokumentacija i ishođena građevinska dozvola za groblje u Pagu. Potpisan je ugovor za projektiranje kule Skrivanat. Potpisan je ugovor za projektiranje pješačke staze uz DC cestu 106 na temelju lokacijske dozvole. U postupku je ishođenja dozvola za ribogojilište ispod Mauna i solarne elektrane u poslovnoj zoni Proboj, čijom se realizacijom očekujemo i stvaranje novih radnih mjesta u našem gradu. Potpisano je više ugovora su sufinanciranje i nabava za uređenje doma kulture. Izgrađeno je novo sportsko igralište u naselju Šimuni. Renovirana su dječja igrališta u gradu Pagu i ostalim naseljima. Uređeno je veliko i malo nogometno igralište na Julovici. Postavljena je nova javna rasvjeta Šimuni Sveta Marija. Asfaltirana je prijelazna cesta prema naselju Proboj i ulicama u Novi Košnju. A da bi svi, kao slavljenik, izrekao jednu iskrenu želju na čijem ostvarenju radimo, nadamo se i vjerujemo da će Zadarska županija uspjeti u realizaciji projekta Otočnog poduzetničkog centra u sklopu kojeg će i dalje uspješno raditi naša srednja škola. Grad Pag redovno financira mnoge aktivnosti u našem gradu, pa ću tako izdvojiti samo neke. Za socijalnu skrb, jednokratne novčane pomoći i podmirenje troškove stanovanja i dodatne umirovljenicima i dodatku umirovljenicima te starijim osobama bez primanja u 2023. godinu izdvojila je preko 30.000 eura. Za program demografske obnove, naknade za novorođenu djecu i četvero i više djece isplaćeno je preko 40.000 eura. Grad Pag je dječji vrtić Paški Maličani financirao
s oko 420 tisuća eura, a ostatak od 280 tisuća eura već se financira iz svojih vlastitih sredstava. Po pitanju školstva, grad Pag ukupno je isplatio 53 tisuće eura i to produženi boravak djece u osnovnoj školi za sufinanciranje izgradnje STEM učionica uz javne potrebe iznad standarda u osnovnoj i srednjoj školi kroz koje se financiraju i škola Paške čipke, prijevoz učenika i drugo. Javnu vatrogasnu postrojbu grad Pag financira s gotovo 300 tisuća eura. Kroz program zaštite i spašavanja financiraju se i dobrovoljna vatrogasna društva grad Paga sa 36.000 eura, Gorske službe spašavanja i Crvenoga križa. Manifestacije i organizacije grada kao što su Festival Čipke, Advent, Karneval i drugo, grad Pag financira preko 56 tisuća eura. Za donacije župnih ureda i samostana za uređenje i sanaciju sakralnih objekata grad Pag je izdvojio 120 tisuća eura. Rad gradske knjižnice grad Pag je financirao sa 60.000 eura. Za rad udruga u kulturi izdvojeno je oko 43 tisuće eura, što je uključeno plaće kapelnika, gradske glazbe, program javnih potreba u sportu financirano su sa iznosom od 32 tisuće eura. Tu je i financiranje dodatnog tima hitne pomoći, udruge proizašle iz Domovinskog rata, udruge civilnih društva i drugih. Iz svih ovih podataka vidljivo je da grad Pag prati aktivno naše sugrađane i udruge koje obogaćuju život u našem gradu i otoku. Dragi naši gosti, ono što bih želio poručiti je da završetak i uspješnost svih projekata najviše ovisi o nama samima, o našim odnosima, o onome koliko ćemo sebe dati i uložiti truda i snage u realizaciju naših planova, o našoj spremnosti za suradnju bez obzira na politička gledišta. Jer svi živimo u istome gradu i svih nas ista želja vodi da mi i naši budući naraštaji imamo kvalitetan i lijep život u našemu gradu. Koristim ovu prigodu da zahvalim Vladi Republike Hrvatske, nadležnim ministarstvima, Zadarskoj županiji i ostalim državnim institucijama koji imamo odličnu suradnju i koji nam pomažu u realizaciji ovih planiranih projekata. Vjerujemo da ćemo i dalje uspješno surađivati na obostranu korist i zadovoljstvo. I na kraju, čestitam svim Paškinjama i Pažanima Dan grada, a ujedno zahvaljujem svima koji ste svojim dolaskom uveličali našu proslavu.